Na stadionu Aldo Drozina pripreme su u punom jeku. Priprema se teren za Srebrne vatrene, hrvatsku repku koja će se ovdje u utorak suočiti s Gruzijom. Biće ovo treća utakmica A reprezentacije u Puli, a stadion se brzo popunjava. Organizatori su posebno mislili na one najmlađe. Grad Pula i Pula Sport je svoj veći dio kontingenata svojih karata koje je dobio kao suorganizator i domaćin utakmice odlučio pokloniti najmlađim kategorijama djece koje treniraju u pulskim nogometnim klubovima, ali i klubovima sa cijele Puljštine, kao i dalje i šire čak i van same Puljštine, jer nam je zapravo nakon 4 ili 5 godina dolazi reprezentacija u Pulu i interes nam je da što više djece bude na toj utakmici. Znamo kako klinci vole nogomet, pogotovo naše reprezentacije. Najmlađim članovima kluba tako je namijenjeno 700-tinjak karata u sektoru Jug. Biće to prava podrška našim reprezentativcima. Dio karata namijenjen je i školarcima, a bit će im podijeljene u ponedjeljak. Kako ja znam, do ovog trenutka karte što su bile prodaje, to je raspredano. Ostalo još pokušavamo riješiti taj Jug, to je tribinu Jug koju smo planirali da damo za djecu. I sad je to smo se dogovorili, inače smo prema savezu išao prema klubovima svim za djecu da mogu organizirano dovesti djecu na utakmicu. Ostalo nam je još jedno 500 karata u tom dijelu i ćemo sad još okusimo prema školama i da napunimo tribinu tu južnu i ostalo sve da bude jedna dobra atmosfera. A dobra atmosfera ponajviše ovisi o subotnjoj utakmici protiv Slovačke. Ključni je to ogled za odlazak na Euro 2020. Hrvatska lovi barem bod što bi joj donijelo plasman.